Dobra atmosfera, hektolitri piva, koncert popularnog izvođača. U svemu tome moglo se uživati sinoć na lijevoj obali Drave. Iza nas je naime prva večer manifestacije Dani prvog hrvatskog piva koja se održava po osmi put. Jole je pjevao o bijeloj boji, dok je publika uživala u tekućini zlatno-žute boje. Prije Joleta za dobru zabavu pobrinuo se tamburaški sastav Lege, a brojni posjetitelji koji su čini se jedva dočekali otvaranje pivarskog šatora imali su prigodu tijekom cijele večeri uživati u raznovrsnom programu i gastro ponudi. Posebna zanimljivost bilo je natjecanje u ispijanju piva na slamku. No sve je to bio samo uvod u nastup popularnog Joleta koji je vrlo brzo zapalio atmosferu u pivarskom šatoru. No to je tek početak. Već večeras nastupaju Marijan Ban i Diktatori. Nakon toga glazbeni izbor ipak se vraća u Slavoniju, pa sutra pozornicu preuzimaju slavonske Lole, preko sutra Baruni, a u nedjelju Gazde. Za efektnu završnicu manifestacije pobrinut će se idućeg tjedna Željko Bebek, Mejaši i Slavonija Bet.